Aí o fish tá bem. Trkačice su već na startu, 1000 metara kadetinje. Vidjet ćemo. Evo, vidjet ćemo i... Stigli su rezultati za 1000 metara kadeti, dakle na prvom mjestu Matko Belčić, drugi Harun Pusinić i treći Ivan. Ovdje su nam najbolje kadetine, drugo međunarodno natjecanje Mira Karlovac na 1000 metara. Medalje će dodijeliti, trener je nam da pokazuje klasu na preponama, gdje inače još uvijek drži mlađe. Zavite tamo kod stola s medaljama Belčić, Kusinić, Novković. Proglasiti najbolje kadete na 1000 metara na drugom međunarodnom atletskom mitingu Karlovac 2021. Slušaj predstup, pa sljedeća će biti Magdalena Perić. 10.70 ima Savić najbolji rezultat i Vašković isto 11.02, dakle tu su sada odlučivati tisućinije zlatne medalje kao članica Hrvatske štafete na juniorskoj, mlađoj juniorskoj Balkanijadi. Te Balkanijade su...